U kući brazilske kulture obilježeno je 11 godina capoeire u Rijeci. Borilačku vještinu s elementima plesa u Rijeci je pokrenula skupina od 7 studenata, kojima se ova vještina na prvi pogled svidjela. Početak je bio težak. Bilo je jako teško naučiti jer nismo imali učitelja, učili smo iz različitih izvora, puno smo putovali na druge seminare da bi stekli neko znanje, da bi to znanje malo po malo primjenjivali i evo, malo po malo rodila se grupa jedna, grupa druga, napredovali smo svi zajedno. Danas ih ima ukupno 50-ak u različitim grupama, od onih za djecu i mlade do početničke i napredne skupine. Damir capoeiru trenira već 7 godina. Ona kao takva nije toliko zahtjevna, nego je više stvar borbe protiv nas samih. Mi imamo puno strahova u glavi koji se moramo osloboditi. A capoeira je upravo tu ta prekretnica da se oslobodimo i možemo onda izvojiti jako puno pokreta za koje smo mislili da ne bi nikad mogli napraviti. Capoeira je vrlo zahtjevna vještina koja se ne savladava preko noći i za koje je potrebno jako puno treniranja. Svatko ima različito tijelo i mogućnosti. I zato ne postoje dva čovjeka koji capoeiru rade na isti način. Pa poprilično je zahtjevna. Ima, dosta je teško, ali naš se u biti trener dosta prilagođava ljudima ono što oni trebaju. Smo ja i prijateljica došli onako već na prvom treningu, još početničkom. Ajme meni, šta je ovo, di smo mi došli? Ali kasnije nam se svidjelo, išli smo s njima po ljetnim džirima, dakle išli smo na Ulopar, u Senj, u Lovran. Jako je bilo zanimljivo. Proslavu 11 godina capoeire u Rijeci uveličio je dolazak poznatog brazilskog majstora capoeire. Sviđa mi se ova udruga. Svake godine ovdje dolaze različiti brazilski majstori koji sudjeluju u radu s polaznicima i imaju prilike vidjeti rad grupe i centra kulture. Vesela svečanost proslave završila je pjevanjem.